Treniraš naporno. Trudiš se. I možda nikada i ne odeš na svjetsko. Ali ipak ne odustaješ. Jer duboko u sebi ti znaš da je od svega najbitnija igra. To je ono što nas čini pobjednicima. To je ono što nas okuplja. Svaki izazov je trofej i daje ti priliku da budeš na pobjedničkom podijumu. I ti, i ti, i ti, i ti, i ti možeš biti pobjednik. Ovo je tvoja prilika i zato igra i pogodi najduži tiket u Mozartu. Svaki dan osvoji smart mobilni telefon, a glavne pobjednike čekaju stanovi. To... Mozart.